Sinoć smo obilježili značajan jubilej Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva naših prvih 30 godina postojanja i na našoj svečanoj akademiji sinoć smo dodijelili nagrade dobitnicima naših književnih nagrada Zlatna sova i Sovica. Također, to je i jubilej Zlatne sove, 10 godina nagrađivanja. To je nagrada za najbolje neobjavljeno književno djelo, a Sovica je nagrada za najbolje neobjavljeno književno djelo za djecu. Nije malo 30 romana Zlatne sove i 5 romana za našu djecu. I time želimo da damo što veći doprinos kulturnom životu Republike Srpske. Ovdje su danas sa nama i dobitnici i članovi žirija koji će još da govore o djelima, a ja želim još jednom da iskoristim priliku i da im svima čestitam.